Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Kakva su vaša očekivanja? Kakav će on biti na toj funkciji? Hoće li se zaustaviti postupci protiv ministara ili će se nastaviti? Hoće li on biti taj koji će to zaustaviti ili će nastaviti ono što su radili na Turudiću? S obzirom na ono što je Turudić radio i kao sudac, ja se bojim da postoji velika opasnost da će se ti postupci zaustaviti. I to temeljim na najmanje dvije situacije. Jedna je ono o čemu je on u svojem predstavljanju pred odborom za pravosuđe onako žustro i žestoko govorio, a to je njegova podrška Lexu AP. I onda ako znamo da je to čovjek koji je kao sudac podizao brojne privatne tužbe protiv novinara, proganjao ih za izgovorenu ili napisanu riječ, ne bi me čudilo da upravo tako i nastavi kao glavni državni odvjetnik. Dakle, da mu prioritet bude proganjanje onih koji pišu o kriminalu, a ne onih koji su taj kriminal počinili. Druga stvar koja mi govori da će to ići u tom smjeru je jedna recentna odluka Visokog kaznenog suda gdje je i on kumovao, a koja se tiče onih postupaka protiv ministara. Vi znate da je on to vratio na niži sud uz jedno obrazloženje koje je sumanuto i koje će niže sudove i državno odvjetništvo, kojem bi on sad trebao biti na čelu, dovesti u izuzetno tešku situaciju da pravdaju svaki manevar branitelja gdje će pokušati neke nezakonite dokaze, barem po njihovom stavu, a u stvari zakonite po stavovima sudova koja je ustanovljena sudska praksa, izbaciti iz spisa. To će je svojim vizijama kako bi državno odvjetništvo učinio boljim nego kampanju dodvoravanja vladajućima koji bi trebali za njega dignuti ruku. Dakle, očekivanja od Turudića su vrlo negativna, ne očekujemo od njega ništa pozitivno. Moguće da je netko koji je figurirao kao favorit napravio taj neslavni faux pas i odmah se diskvalificirao, jer znamo da je ego kod Plenkovića njegova najjača karakterna osobina i ako mu staneš na ono što je on zacrtao napraviti, ti dalje napredovati nećeš. Više komunicira sa javnošću, a da pritom nemamo uvjerenje da će činiti ono što je najvažnija zadaća državnog odvjetništva, a to je s jedne strane progoniti počinitelje kaznenih djela, a s druge strane štititi ekonomske interese Republike Hrvatske, onda smo se doista sveli na niske grane. Ako ćemo se svesti na pitanje fizičkog sjedišta USKOK-a, ako ćemo se svesti na pitanje toga da će se glavni državni odvjetnik malo više predstavljati pred kamerama i govoriti o nekim stvarima, onda doista u tome ne vidim poseban napredak. Ali da, da jasno odgovorim. S obzirom na to da je kao sudac često radio i nastupao kako sudac ne bi trebao u političkim emisijama, komentirati svakodnevne stvari, ulaziti u političku borbu oko toga treba li se neki zakon u Hrvatskom saboru donijeti ili ne, onda očekujem da će tako slično i nastaviti. Ali ne vidim to kao nešto previše pozitivno. Pitanje na koje ona može odgovoriti u danima koji su pred nama, dok god je glavna državna odvjetnica, oblast je njena. Ali ona se već pokazala u slučaju Žalac kada je sukob nadležnosti riješila tako što je predmet pohranila u ladicu. Je li ovo njen propust onda? Njen propust je što je taj predmet Žalac držala u ladici, a o brojnim drugim propustima možemo govoriti na dugo i na široko. Govorim o slučaju Geodetski fakultet, je li to njezin propust? Što se tiče slučaja Geodetski fakultet, da li je njen propust što nije odlučila o nadležnosti? Pa ne znam da li je zahtjev za sukob nadležnosti podnijet. Da znam, onda bih vam mogao odgovoriti. Znate li vi? Pa vjerojatno bi ona to trebala odlučivati bez ikakvog posebnog. Dakle, o nadležnosti se odlučuje ako postoji zahtjev za rješavanje sukoba nadležnosti. Vijeću preko 3 godine nije došao niti jedan zahtjev od tadašnjih ministara pravosuđa, čini mi se da je bio Bošnjaković, da se protiv nekoga pokrene stegovni postupak, iako su situacije gdje se to moglo učiniti bile brojne. I onda se uopće ne može voditi. Ovdje, kada spominjate takve predmete, ponovit ću, pravosudna inspekcija postoji. Ako ona uočava da u nekom sudu obiteljski sporovi traju predugo, onda bi ona morala reagirati. A ti vidiš, postupak je hitan, a ti ga razvlačiš 1, 2 ili 3. Mislim, ako to nije za stegovnu odgovornost, onda ne znam što je. Ankete nisam komentirao do sada, pa neću ni danas. Ali
vjerujem da ne vjerujete u postotke, ali pratite li trendove? Dakle, ankete ne komentiram, pa neću niti danas. Možete me pitati još 10 puta, imam klinca od 2 godine i 7 mjeseci, vjerujte mi, navikao sam na tata, da, ne i tako dalje. Ankete ne komentiram.